Dakle, sad ću još jedan put, vi niste do jučer bio vaš kolega, pa ćemo to još jedan put ponoviti. Dakle, sudac Turudić prolazio je najstrože provjere prvoga stupnja 2009. 2014. i 2019. Njegova sigurnosna provjera važeća. Prema proceduri i ovlastima, vlada nema naslov da traži novu sigurnosnu provjeru za glavnog državnog odvjetnika. To je prvo. Drugo, nikad nisam rekao da bismo mi tražili novu provjeru, nego smo rekli da smo zatražili od sigurnosno obavještajne agencije ono što možemo. Tražili smo da nam daju rezime važećih sigurnosnih provjera. To je ono što su nam dali, to su ostalom dali i Milanoviću. To je za nas bilo dovoljno. Dakle, sigurnosno obavještajna agencija može sama temeljem svojih ovlasti, ako smatra da ima neki problem, revidirati, sagledati, dati nešto novo, nisu ništa novo dali, ta priča je završena. Dakle, još jedan put ponavljam, Hrvatski sabor je izabrao glavnog državnog odvjetnika. Ta priča što se tiče odabira i osobe i procedure, ali...